Najljepše doba godine uskoro će biti iza nas. U općinama Brodsko-posavske županije prosinac je prošao u znaku Advenata, koji su se obilježavali na različite načine. Međutim, zabava, dolazak djeda Božićnjaka, Svetog Nikole, gastro ponuda, ukrasi, sve to ne znači da se i krajem godine nije aktivno radilo. Ovu je godinu u općini Pocrkavlje obilježilo otvaranje novog vatrogasnog i društvenog doma koji se koristio i ovih blagdana. Kraj godine je uvijek, naravno, zbrajamo, ajmo reći, uspjehe. Nažalost, bude tu možda nešto što nismo uspjeli realizirati, ali prije svega ovaj dom je taj nešto što je kapitalno, što smo stavili u funkciju i evo, presjetili smo zbog toga i tek mislim da će s vremenom se pokazati koliko je uopće taj projekat velik za našu općinu i za žitelje. Naravno da je tu bilo nekih sitnih projekata, od cestica, staza, mrtvačnica na groblju, ali evo, ovo je nešto što je kapitalno i kažem, cijela godina se vrtila oko ovog projekta. Općinsko vijeće općine Pocrkavlje na posljednjoj ovogodišnjoj sjednici usvojilo je proračun za sljedeću godinu veći od 3 milijuna i 707 tisuća eura. Proračun je usvojen i u općini Slavonski Šamac. Projekata ne nedostaje. Krajem godine smo krenuli u nove projekte. Evo, u ovoj godini, odnosno početkom iduće, završavamo izgradnju novog modernog vatrogasnog doma. Već smo krenuli u izgradnju sljedeće, treću etapu, izgradnju nove upravne zgrade općine u vrijednosti od 9 milijuna kuna koja je sufinancirana od strane Ministarstva regionalnog razvoja Europske unije od 4 milijuna, znači etapirana je faza. Faza je 5,5 miliona, ministarstvo daje 4 miliona, općina će se financirati sa 1,5 miliona. Radi se i na izmjeni plana za gospodarsku zonu kako bi se na ruku išlo investitorima. Naša industrijska zona još uvijek nema pristupnu cestu i dosta je pokrivena dalekovodima, tako da ćemo tražiti proširiti industrijsku zonu, industrijsku zonu na nove čestice koje nisu opterećene tim dalekovodima. Od zone, navodi načelnik, se u budućnosti očekuje puno jer općina je na odličnom prometnom položaju. Velike nade polažu se i u europske fondove. Dokumentacija se u općinama priprema i čekaju natječaj. Općina Brodski Stupnik za blagdane je dobila najljepši poklon. Odobren je projekt rekonstrukcije, odnosno dogradnje dječjeg vrtića u Stupniku, o čemu se dugo pričalo, a napokon je riješeno i pitanje proširenja poduzetničke zone Rižino polje. Kraj godine nam je jako intenzivan, znači evo, uspjeli smo realizirati zemljište za proširenje gospodarske zone. Upravo jučer raspisali natječaj za novih 24 hektara, čime evo, snažno potičemo razvoj poduzetništva i gospodarstva na području općine i puno aktivnosti je bilo tijekom cijele godine i završavamo tako. O tempu kojim planiraju nastaviti dalje dovoljno govori proračun za 2022. Proračun su već još u koncem studenog izglasali. Najveći u povijesti općine, 53 milijuna, doista, govorim o kunama, 53 milijuna kuna, doista ambiciozno. Novu će godinu zato početi onako kako završavaju staru. Radno, s jasnim ciljevima koje žele ostvariti.